Učenici s poteškoćama u razvoju, zahvaljujući projektu u županijskim školama, imaju kvalitetnu potporu na nastavi. Završetkom pedagoške godine završava se zapravo šesta godina kako je Brodsko-posavska županija krenula u angažiranje pomoćnika u nastavi putem projekta. Možemo reći da je to doprinijelo značajno unapređenju kvalitete odgojno-obrazovnog rada, unaprijedilo je obrazovne rezultate naših učenika, a mi smo evo posebno sretni jer zapravo rezultati ovoga projekta su više nego vidljivi. Realizacija projekta S osmijehom u školu 3 započela je u rujnu 2017. godine, traje 4 godine i njime je predviđena potpora za 50 učenika u školama na području Brodsko-posavske županije. Za sljedeću pedagošku godinu mi imamo 50 učenika sa teškoćama kojima ćemo osigurati pomoćnika u nastavi ili stručnog komunikacijskog posrednika. U ovih 6 godina brojka je bila na toj razini. Dakle, od 50 do 60 učenika kojima smo osigurali pomoćnika u nastavi. Njihova je zadaća pružanje sve potrebne potpore učenicima tijekom nastave. U praksi korist je više struka. Učenicima je znatno olakšano praćenje nastave. Nastavnicima je također lakše jer ne moraju posebnu pozornost usmjeravati na jednog učenika, već mogu neometano provoditi nastavni program. Velika je to pomoć i roditeljima učenika, a pomoćnici u nastavi kroz projekt dobili su dodatnu edukaciju i mogućnost zapošljavanja. Volim rad s djecom i sama sam majka srednjoškolskog djeteta i od nekoliko godina sam se javljala na ovaj natječaj i sada sam ove prve školske godine dobila ovaj posao, što me jako veselilo. Maja je ovu školsku godinu radila s učenikom prvog razreda koji se školuje za fotografa u industrijsko-obrtničkoj školi. Ja sam sjedila sa dječakom na nastavi, pomagala sam mu u vezi gradiva, znači objašnjavala sam mu stvari koje mu nisu bile jasne. Ja sam primijetila veliki napredak kod njega što je on prije svega dobio samopouzdanje. I to je jako bitno kod te djece jer oni dođu u srednju školu nesigurni, onako uplašeni i tako. Jako mu je bitno ta psihopomoć koju on ima, osjeća se onako sigurnije i na kraju je sad onako samopouzdaniji nego što je bio i kad to vidim to mi je jako drago. Kad imate pomoćnika onda on taj dio pomaže zapravo, jel, u savladavanju tih novih spoznaja, odnosno gradiva koje se radi i u rješavanju zadataka i tako, znači uvijek je to dobro došlo. Tako da ne zaostaju učenici za ostalima koji se nalaze u raznim odjelima. Nastavnici smatraju kako im je to pomoć zato što se mogu posvetiti drugim učenicima, dok učenici na prvom je bilo neobično, a zatim su se naviknuli i sada je pomoćnik u nastavi kao član razreda tog. U skladu s novim smjernicama, od drugog polugodišta ove godine uvedena je i nova kategorija pomoćnika u nastavi, to su stručni komunikacijski posrednici. Stručni komunikacijski posrednik pruža podršku učenicima koji imaju poteškoća sa sluhom i ove godine ih imamo 5, što se pokazalo jako dobrim i evo, nastavit ćemo to i ovu školsku godinu koja dolazi. Projekt S osmijehom u školu 3 vrijedan je gotovo 9 milijuna i 800 tisuća kuna, a od toga 8 milijuna kuna čine bespovratna sredstva Europskog socijalnog fonda, dok ostatak financira nositelj projekta Brodsko-posavska županija.